odazivu na ovu početnu konferenciju. Kao što je i u pozivu pisano najavljeno, radi se o početnoj tiskovnoj konferenciji za projekt Struka i ti, regionalnog centra kompetencija u Karlovcu. Dopustite mi na početku da pozdravim naše cijenjene goste. Sa nama je saborska zastupnica gospođa Maja Grba-Bujević. Hvala lijepo na dolasku. Pozdravljam ravnatelja uprave pri Ministarstvu kulture i medija gospodina Davora Trupkovića, zamjenicu župana Karlovačke županije gospođu Vesnu Hajsan-Dolinar, također i zamjenicu gradonačelnika grada Karlovca gospođu Andreju Navijalić. Pozdravljam predstavnicu područnog ureda Hrvatskog zavoda za zapošljavanje gospođu Ivanu Mehle, zamjenika ravnatelja Razvojne agencije Jure Karlovačke županije gospodina Krunoslava Kralja, predsjednika Obrtničke komore Karlovačke županije gospodina Darka Stankovića, ne vidim da li neki predstavnika veleučilišta ovdje, ako da, srdačan pozdrav, evo, ovdje nam je gospodin. I pozdravljam našeg domaćina gospodina Ivana Jankovića, ravnatelja Tehničke škole Karlovac, voditeljicu projekta Karijera i ja, gospođu Jasminku Ninu Tomljanović, također i voditelja projekta Struka i ti, gospodina Sanjina Brajkovića, sve ostale ravnatelje škola koji su ovdje sa nama, naravno sve ostale nazočne i hvala vam još jednom na dolasku i posebno pozdrav i predstavnicima medija koji su ovdje danas sa nama. Na početku bih molio ravnatelja Tehničke škole, gospodina Ivana Jankovića, da nas upozna sa ovim projektom. Izvolite, ravnatelju. Poštovani dame i gospodo, dragi prijatelji, uvaženi gosti, poštovani partneri i predstavnici medija. Iznimno mi je zadovoljstvo pozdraviti vas na početku tiskovne konferencije projekta Regionalnog centra kompetentnosti Struka i ti. A za tu svrhu danas smo se okupili ovdje u prekrasnom prostoru Atrija znanja, naše prepoznatljive visokoobrazovne ustanove Veleučilišta u Karlovcu. Hvala našem domaćinu. Posebno želim pozdraviti naše partnere epidemioloških mjera prate online putem platforme MS Teams. Ministarstvo znanosti i obrazovanja 2018. godine imenovalo je 25 strukovnih škola regionalnim centrima kompetentnosti. Tehnička škola Karlovac je jedina imenovana u dva sektora, i to sektoru strojarstva i sektoru elektrotehnike i računarstva. Regionalni centar kompetentnosti Tehničke škole Karlovac paralelno provodi 4 projekta. 2 infrastrukturna projekta za adaptaciju i opremanje zgrade oružarne u našoj neposrednoj blizini, to su projekti Struka i Karijera, te 2 projekta za uspostavu rada Regionalnog centra kompetentnosti i modernizaciju strukovnog obrazovanja, to su projekti Struka i ti, Karijera i ja. Projekti su u 100% iznosu financirani iz kombiniranih EU sredstava Europskog socijalnog fonda, ESF-a i Europskog fonda za regionalni razvoj i ukupne vrijednosti 105 milijuna kuna. Projekt Struka i ti vrijedan je 27 milijuna 623 tisuće 493 kune. U svojoj osnovi podrazumijeva reformu strukovnog obrazovanja koja tješnje spaja gospodarski s obrazovnim sektorom u području strojarstva. Projektna suradnja obuhvaća 3 županije, Karlovačku, Ličko-senjsku, Požeško-slavonsku, te na projektu sudjeluje 19 partnera iz obrazovnog, javnog i gospodarskog sektora. Veliku potporu i nezaobilaznu ulogu u projektu pruža naš osnivač Karlovačka županija. Posebno bih istaknuo prednosti i nove mogućnosti koje će Regionalni centar kompetentnosti donijeti našoj županiji, našem gradu i našim građanima. Specijalizirani kabineti s najmodernijom opremom na prvom i drugom katu zgrade oružarne u kojoj su građevinski radovi upravo počeli i u tijeku su. Bolja i svrsishodnija suradnja sa poslodavcima, kontinuirano stručno usavršavanje naših nastavnika i mentora, više stručne prakse za naše učenike i polaznike kako bi bili što konkurentniji na sve zahtjevnijem tržištu rada.
Brzi razvoj tehnologije zahtijeva stalnu prilagodbu obrazovnog sektora potrebama poslodavaca i tržišta rada u smislu kreiranja novih programa i zanimanja. Stoga je u tijeku izrada novog standarda zanimanja, standarda kvalifikacije i kurikuluma iz područja održavanja numerički upravljanja alatnih strojeva i uređaja. Također, započelo se sa radom na modernizaciji postojećih strukovnih programa, te programa za učenike s teškoćama i osoba sa invaliditetom. Razvijaju se novi formalni i neformalni programi obrazovanja odraslih. U tijeku su i radionice za strateško planiranje, participativno upravljanje i savjetovanje u uspostavi organizacije rada regionalnog centra kompetentnosti. Održana je i prva od planirane 4 edukacije za mentore sa ciljem usavršavanja znanja za bolju učinkovitost i pripremu polaznika praktične nastave za tržište rada. Kako bi sve što provodimo projektom uspješno pronašlo put i do javnosti, od iznimne važnosti su nam aktivnosti profesionalnog usmjeravanja učenika. U to su uključene posjete osnovnim školama, posjete učenika proizvodnim pogonima te učenička natjecanja i smotre. Izrađena je i web stranica projekta na koju se uz suradnju Karlovačke učeničke televizije Kaučan TV-om objavljuju sve novosti vezane za provedbu. Kauč TV održava i prvu edukaciju za učenike u snimanju, montaži i novinarstvu. Svi učenici koji prođu edukaciju učeničke televizije sudjelovat će u izradi promotivnih video sadržaja projekta. S ciljem promocije rada, mogućnostima suradnje i korištenja usluga regionalnog centra kompetentnosti organizirani su promotivni sastanci sa našim poduzetnicima i inovatorima. Sve navedene aktivnosti su ključne jer je u strojarstvu, nakon ekonomije i trgovine, zaposlen najveći broj stanovnika Republike Hrvatske. Većina zanimanja u sektoru strojarstva su deficitarna, što ukazuje na važnosti našeg projekta Struka i ti, njegovu kvalitetnu provedbu i doprinos unapređenju strukovnog obrazovanja u zajedničkom interesu svih dionika ovog procesa. Na kraju, zahvaljujem svima koji su do sada na bilo koji način sudjelovali i sudjeluju u realizaciji svih projektnih aktivnosti. Napose pohvale svojim kolegama u školi, koji su u svakom trenutku na raspolaganju, uviđajući što je veliki projekt znači za naše učenike, njihove roditelje, našu školu i gospodarstvo u cjelini. Još je puno izazova ispred nas i optimistično upiren pogled u konačni cilj, vjerujući da nas ništa, pa niti ova pandemija, neće spriječiti u dosezanju tog cilja. Hvala vam na pažnji. Hvala lijepo ravnatelju gospodinu Jankoviću, a o obnovi Oružane i o cijelom ovom projektu i njegovom značaju za obnovu stare gradske jezgre grada Karlovca nešto više će nam reći zamjenica gradonačelnika gospođa Andreja Navijalić. Izvolite. Dobar vam dan svima. Pozdravljam vas u ime gradonačelnika gospodina Damira Mandića i u svoje osobno ime. Čestitam svima koji su sudjelovali da bi se realizirali prijave i da bi se dobila evropska sredstva kako bismo u staroj jezgri, u našoj Zvijezdi započeli upravo sa izgradnjom centra kompetencije. Zadovoljstvo je danas biti obnovljenom atriju veleučilišta, atriju znanja, zato što samo veleučilište upravo svjedoči i započelo je svoj razvoj temeljen na razvoju tehničkih znanosti kroz strojarstvo i poveznicu s gospodarstvom. Vjerujem da u tom segmentu će naše veleučilište se i dalje samo jednu dodatnu vrijednost i omogućiti našim učenicima koji su u srednjoškolskom obrazovanju, osnovnoškolskom obrazovanju, a isto tako kroz obrazovanje odraslih, da steknu one dodatne kompetencije koje su potrebne za tržište rada. Zbog toga je izuzetno važna poveznica sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje kako bi se mogli pratiti tijekovi kroz gospodarstvo, potrebe naših gospodarstvenika i stvarati jednu sinergiju. S jedne strane svjedočimo sinergiji između obrazovanja i gospodarstva, a s druge strane svjedočimo sinergiji između obrazovanja i kulture. Naša stara gradska jezgra postala je temelj razvoja u jednom obrazovnom smislu i upravo samo veleučilište, a isto tako i Oružana, svjedoči tendencijama da se na ovom prostoru okrenemo ka mladim ljudima, ka obrazovanju, ka stvaranju podloge kako bi Zvijezda živjela i kako bi joj dali novi život.
Zašto govorim da je to poveznica između obrazovanja i kulture? Zato što koristeći i rabeći kulturnu baštinu stvaramo dodane vrijednosti kroz obrazovne programe. I to je jedan način kako bismo kulturnoj baštini dali novi život i kako bi ona živjela punim plućima i kako bi naša zvijezda postala centar gdje će se okupljati mladi ljudi, gdje će se stvarati prostor za radosno življenje, za ugodan život, ali isto tako i stambeni prostori gdje će moći boraviti mlade obitelji, ne zaboravljajući one ostale naše građane koji već sada imaju svoje stambene prostore u gradskoj jezgri i vjerujemo da će ovo biti jedan poticaj da se revitaliziraju uz pomoć grada Karlovca, Karlovačke županije i naše države, odnosno Ministarstva kulture. Svima nama je to obveza, zaduženi smo našom prošlošću i vjerujem da kroz ovakve projekte možemo imati i svjetlu i jednu lijepu, zaista mladu budućnost. Hvala vam svima na svemu što ste učinili, svi zajedno nastavit ćemo dalje, razvijat ćemo ove projekte i stvarati one osnove kako bi se obrazovanje bilo u funkciji i razvoja gospodarstva koje je na dobrom tragu u našem gradu Karlovcu i našoj Karlovačkoj županiji, ali isto tako kako bismo valorizirali i vrednovali našu kulturnu baštinu. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo gospođi Navijalić. A o razvoju centara kompetentnosti u svakom slučaju veliki obol dala je Karlovačka županija, pa bih zamolio zamjenicu župana gospođu Vesnu Hajsen-Dolinar da me se obrati. Izvolite. Hvala lijepo. Poštovani ravnatelj Trupković, Ministarstva kulture, medija, zastupnice, gospođo Mehle, svi danas nazočni, naša razvojna agencija, partneri, voditelji projekta Tomljanović i kolega. Dakle, sve vas srdačno pozdravljam i zapravo izražavam danas prije svega jednu veliku sreću, jedno veliko veselje, jer dva ogromna projekta spojila su se u isti dan kako bi se razvijala. Dakle, projekt infrastrukture, rekonstrukcije, razgradnje zgrade Oružane iz Europskog fonda za regionalni razvoj u vrijednosti 45 milijuna kuna i Europskog socijalnog fonda Ministarstva znanosti i obrazovanja, projekt dakle novih kurikuluma, nove opreme, novih mogućnosti za stvaranja i povezivanja sa tržištem rada, ne samo obrazovnih programa, već i dionika u njemu samom. Prethodnici su prije mene i ravnatelj rekli i zamjenica gradonačelnika da je ovo jedan iznimni i dug period započet još zapravo 2017. godine kada smo zajedno sa našom razvojnom agencijom, ali prije svega sa profesorima i tehničke škole i trgovačkog područje. Ono što je ponos svih nas dionika u tom projektu je da imamo 88 sporazuma dionika gospodarstva koji žele participirati u stvaranju obrazovnih programa, ali i u učešću u predavanju, dakle kako bi se intenzivno, kako su prethodnici rekli, povezivale potrebe tržišta rada sa obrazovnim programima. Dakle, slijedi 2018. godina, ravnatelj je rekao u lipnju, imenovana je tehnička škola centrom kompetentnosti u 2 podsektora. Ono što je vrijednost naše županije, naših škola je nekoliko segmenata. Jedini u državi potpisali smo 2 centra kompetentnosti u jednom sektoru i time participirali da jedini možemo dobiti i potpisali smo 45 milijuna kuna vrijedan ugovor. Svi ostali centri svega do 30 milijuna kuna. To je bio preduvjet i za Europski socijalni fond gdje je potpisan ugovor od 60 milijuna kuna. Dakle, da nije bilo svih dionika od grada Karlovca koji je imovinsko pravno na županiju prenio zgradu 4000 metara kvadratnih vrijednost, dakle površine, da svi centri kompetentnosti stanu u nju, kasnije Karlovačka županija predala svojim školama. Da nije bilo Ministarstva znanosti i obrazovanja koje
je prihvatilo da mi ne pristajemo na ništa manje doli oba sektora, i strojarstvo i elektrotehniku, jer to tržište rada u Karlovačkoj županiji treba. Da nije bilo Ministarstva kulture, našeg Davora koji je bdjeo nad ovim projektom, ne samo financijski, nego već i da budu usklađeni svi konzervatorski uvjeti za gradnju, a danas rekonstrukciju ove zgrade, ne bismo danas imali potpisane ugovore u iznosu 106 milijuna kuna. I kada se svi dionici koje sam navela, dakle zajedno s našim školama spoje, onda jedino rezultat može biti jedan ovako uspješan projekt, da danas slavimo dakle dvije stvari: početak razgradnje zgrade Oružane, gdje će biti u prizemlju trgovačko-ugostiteljski sektori, gdje će biti na prvom katu strojarstvo, drugom elektrotehnika, a kako vertikalno želimo obrazovanje povezati i od osnovnih škola preko srednjih strukovnih škola do veleučilišta, želimo da se ti programi i mehatronike, strojarstva, elektrotehnike, pneumatike i svega ostalog što će biti unapređuju i kroz naše veleučilište. Dakle, ono što je bitno, započeli smo razgradnju, ja vjerujem da već u jesen će početi i slaganje prvih cigli u gradnji, a ujedno evo vrijedni ravnatelji sa svim razvojnom agencijom i partnerima rade na usavršavanju programa, rade na unapređivanju kurikuluma, rade da upravo ta zanimanja pripreme koja će biti u centru kompetentnosti naše mlade učenike da mogu konkurirati na tržištu rada, jer su to deficitarni programi, i da drugi dan nakon završetka srednjoškolskog obrazovanja nađu svoje mjesto na tržištu rada, i ne samo to, nego i svojim znanjima i vještinama mogu konkurirati i za svoju plaću, jer će njihovo znanje upravo i vještine biti u sinergiji sa poslodavcima i dobiveno. Tako da veliko hvala svim dionicima, svim ministarstvima koji su u tome sudjelovali, Razvojnoj agenciji još jedanput, profesorima. Nikada neću zaboraviti, svaki tjedan od 2018. 19. godine profesori i naše tehničke škole s ravnateljima i trgovačko-ugostiteljske škole sjedili su sa ekspertima iz gospodarstva kako bi dobili najmodernije specifikacije alata, robota, strojeva, uređaja i konkurirali izazovu vremena. I zaključit ću još sa onim najbitnijim. Nije samo strojarstvo, elektrotehnika i turizam ono što je bitno. Mi smo htjeli unapređivati i poljoprivredni sektor, pa evo sa Požeško-slavonskom županijom dogovorili smo još jedan centar kompetentnosti u našoj prirodoslovnoj školi, tako da sve što je potreba za unapređivanje deficitarnih programa bude na razini inovativnosti, modernosti i da bude prihvatljivo mladim ljudima upravo za upis tih programa. Hvala lijepo još jednom svim dionicima koji su na bilo koji način participirali u ovom projektu i sretno nam dalje. Hvala lijepo zamjenici župana gospođi Vesni Hajsen-Dolinar. Posebno hvala za veliki angažman osobni koji je uložila u ovaj projekt, a to je da regionalni centar kompetentnosti zaživi ovdje u Karlovcu. On će u svakom slučaju sama obnova Oružane imati vrijedan i dati vrijedan doprinos obnove same Karlovačke Zvijezde, a kako obnovi Karlovačke Zvijezde puno toga ovisi u samoj obnovi Ministarstva kulture i medija. Ja ću zamoliti od našeg današnjeg gosta, ravnatelja uprave gospodina Davora Trupkovića, da nam se obrati i da daje jedan konačni rezime ovog projekta. Izvolite. Dobar dan svima. Iznimna mi je čast da vas mogu pozdraviti u ime ministrice Nine Obuljen Koržinek i svoje osobno ime. Nekako uvijek kad dođem u Karlovac, dolazim svaki dan, vraćam se s posla, pa mislim da će ovo biti jedan mali onako osobni osvrt. Mislim da smo svi ovdje domaćini. Domaćini smo ovdje, radimo, sudjelujemo u svim interakcijama koje grad čini, pijemo kavu i mladi ljudi su definitivno jedan neizostavan faktor koji pokreće i neki spiritus movens koji pokreće cijelu ovu priču. Na tom putu ponekad ljudi kad krenu imaju brojne ideje, često te ideje treba netko odfinancirati. Neki put naprosto svi zanemarujemo faktor vremena koji
kad malo bolje razmislimo, uvijek dopusti da se te sve priče naše negdje spoje i poklope. Puno je bilo u povijesti grada Karlovca, on ima svoje uspone i padove, ima jednu sinusoidu, mogli bi tako reći, razvoja grada, ali i stagnacije. I onda u jednom trenutku grad koji je bio zamišljen kao tvrđava razvije se u grad. Tu na tom putu grad sadrži i živi i u stvari je rezultat brojnih djelovanja svih njegovih dionika, mladih, starih ljudi, obrazovanja, odgoja, života, rada i mislim da na tom putu svi imaju pravo reći svoje mišljenje i imaju pravo sudjelovati u ovakvim projektima. Negdje na tom putu uvijek vam se dogodi da pomalo ljudi izgube neku volju nakon što 3-4 puta date neka rješenja, ideje, što bi u stvari u toj zgradi trebalo biti. Volio bih napomenuti upravo ovo da je ta tvrđava koja je zamišljena za obranu od Turaka u svom kapitalnom središnjem dijelu imala 6 velikih kapitalnih građevina. Jedna od njih je i ova, Kadettenschule, druga je Oružana i Velika vojarna. Za razliku od drugih gradova koji se neki nalaze i po svom statusu na UNESCO-voj listi, oni na glavnom trgu imaju 60 malih građevina kojih inicijativom poduzetnika se obnove, daju neku namjenu. Grad Karlovac ima tu sreću ili nesreću, meni se danas čini sreća, da ima kapitalne zgrade kojima je jako teško naći namjenu. Dožupanica je ovdje rekla 4000 kvadrata jedne namjene koja na neki način postaje žarište i fokus gradskog života, novog centra koji se ovdje u centru stvorio, jako je teško osmisliti, jako ga je teško odfinancirati. Bez zajedničke sinergije svih ovdje dionika koje su od grada Karlovca, županije, svih ministarstava, ali negdje ideje i neke dobre vile i moram tu reći, tu je stvarno dožupanica Vesna bila ta koja je, negdje kad smo već svi možda potonuli u tim namjenama, bila ta koja je rekla ne, ja idem u to je sjajna ideja. I stvarno je sjajna ideja. Prva sjajna ideja koja se ovdje dogodila bila je sa ugostiteljskom školom koja se nakon rata u vojarni transformirala u centar gdje se odgajaju naši kuhari, naši ugostitelji. Sljedeća akcija je negdje bila također na tragu spontanih primjera koji su se događali vani, da se u stvari veleučilište stavi u centralnu zonu, jako tu primarno nije bilo. Sve ostalo je dalje jedna velika nadgradnja koja je rezultat i vremena, ulaska u Europsku uniju i svega onoga što smo postigli na ovom našem putu. Želio bih čestitati svima. Mislim da ponekad, kad i krenemo u tako velike projekte, uvijek smo na nekoj kušnji, na nekom testu. Jedan od njih je bio, toliko je bilo sreće i veselja da smo dobili 2 centra kompetentnosti i da smo možda jedinstveni stvarno primjer da smo se izborili za taj naš status i onda se dogodi potres. I sad imamo razgradnju do nivoa prizemlja, vojarne koje smo mislili da ćemo čak i puno prije privesti kraju nego što je to u ovom trenutku moguće. Osigurali smo i ta sredstva financijska i pripremamo se kroz Fond solidarnosti koji je pogodio Sisak i Petrinju i velike štete napravio u Karlovačkoj županiji, da negdje svi zajedno osiguramo dobre preduvjete i završimo i jedan od ovih uspješnih projekata. Nadam se da je ovo neka zadnja kušnja prilikom realizacije ovog projekta i da negdje svi zajedno ćemo biti jako sretni kad se u onoj tamo zgradi nađemo negdje u ovakvom izdanju. Hvala. Hvala lijepo gospodinu Trupkoviću i hvala Ministarstvu kulture za sve što čini za područje Karlovca i Karlovačke županije. I evo, s ovim bi priveli kraju ovu prvu početnu konferenciju. Ja sam siguran da ćemo se mi vrlo skoro ponovo viđati i ovako vjerojatno sastavu, jer slijede i ostale konferencije iz ovih projekata. A evo, dopustite mi da se zahvalim Veleučilištu u Karlovcu, profesoru Ožuri i svim njegovim kolegama koji su dopustili, odnosno ugostili nas ovdje u ovom prekrasnom prostoru kojeg ćemo, vjerujem, i češće koristiti za različite događaje, jer je doista prekrasan i doista daje različite mogućnosti za različite sadržaje. Na kraju, evo, uz zahvalu što smo se okupili ovako i sudjelovali na ovoj konferenciji, svima poziv od naših domaćina da se zajedno malo podružimo uz jedan domjenak prigodnih sa one zadnje strane ovog atrija. Hvala vam.